Halo, je li to Tomislav? Da, ja sam. Jeste stvarno ti? Nikolina? Nikolina Lesar. Da, ja sam. Jeste to stvarno ti Tomislav? Tomislav Vrlin. Skoro zvučiš potpuno drugačije. Valjda. A znaš ono, kad sam ti ono rekla na koncertu? Kakvom koncertu? Proste, jeste možda vidjeli jednu crnu posu djevojku koja traži Tomislava? O, recite Tomislavu puno hvala. Jel ostaje možda kakvu poruku za mene? Proste, ovo je cvijeće za Nikolinu. Znam, ja sam Nikolina. Ne mogu vjerovati, ti se zoveš i prezivaš kao moja bivša. I ti se zoveš i prezivaš kao moj bivši? Ovo je nevjerovatno. Ne mogu vjerovati. Još uvijek ne znam zašto tako otišao. Znam da više ne bi mogla ići nakon svega, ali ipak sam htjela to još razriješiti. Čisto iz natječaja, kakav je bio tvoj Tomislav Vrlin? Kakav je bio tvoja Nikolina Lesar? Što je najromantičnije što je napravila za tebe? Napisala mi ljubavnu pjesmu. To sam mogla i bolje napraviti. Se vidimo tu i tamo i... Stani malo, čekaj, niste prava Nikolina. Možda sam joj bolja Nikolina, Lesar. A nova cura? Znači, gotovo je sa onom bolesti zvanom Nikolina, umišljena glupača Lesar. Dobar dan, Davore. Ja sam Nikolina Lesar. Nikolina, pametna i simpa Lesar. Nikolina Lesar? Uh-huh. Pa ja ne razumijem, što sad svaka nova cura mora zvati Nikolina Lesar. E. Da nešto gledam, zašto postavljaju na reklama samo slike sretne i savršene obitelji? Što ne postave jednom i neku disfunkcionalnu? Pa mislim, stvarno nisam razmišljala o tome. Pa šta bi ti kupila, ne znam, da vidiš neku obitelj koja se tu tuče? Mhm. Da, što ne?